imate fantastično isplaniran, harmoniziran i tempiran psihološki rat koji nije ništa drugo negoli u pravom smislu značenja riječi privođenje kraju onoga što je započeto 92. Ja se neću vraćati na godine 45. 90. koje veoma dobro poznajem, čak bolje možda od ovi, i znam šta je tu urađeno. I mi se sada nalazimo na jednom mjestu odakle možemo šutiti, biti pasivni, biti zadovoljni i vika dobro je nek ne puca, nesvjesni da se to može desiti veoma brzo, odnosno da je proces taj u ovom kontekstu prisutan i da nužno nosi nestajanje jednog naroda. Mi smo jedan od rijetkih naroda koji nemamo svoju maticu. Nama ne valja ni reis, ni predsjednik, ne valja nam niko.